Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi prijatelji, prvašice, prvaši, idemo dalje. Idemo dalje u borbu za slobodu hrvatskog naroda. Neće krupni kapital i nikakve strane ruske, srpske obaveštajne službe vladati Hrvatskom. Evo ga, da vam otvorim oči. Jučer je objavljeno u medijima da je bio, da se imao skup stranačko tijelo domovinskog pokreta, to vam je rusko-srpski domovinski pokret, i onda imate da održavaju tiskovnu konferenciju i sada svi predsjednici, gledajte Plenkovića, gledajte predsjednika SDP-a, gledajte bilo kojeg predsjednika, bilo koje stranke. Uvijek je napred i uvijek on daje izjave u ime stranke. A pogledajte domovinski pokret. Pogledajte. Predsjednik Penava stoji iza kao nečiji sluga ispred svog gazde. Svog gazde Marija Radića. On drži medijima predavanje, jer je on gazda domovinskog pokreta. On je u stvari domovinski pokret sa svojim kompanjonima, a Penava je samo igračka. Onda se čudimo, 4 godine savjetnik Josipovića, saborski zastupnik domovinskog pokreta. Onda se čudimo da je Igor Peterna ne zna se ni prekrižiti, član SDP-a, saborski zastupnik domovinskog pokreta. Pa zato što ja tvrdim od samog početka da iza domovinskog pokreta stoji srpsko-ruski kapital, njihove tajne službe i njihovi mediji. I zato nije Penava ispred tajnika stranke, nego tajnik je ispred, on daje izjave, jer je on glava, on je šef, a ne Penava. Penava je samo ime zbog kojeg ćete glasati za taj domovinski pokret. Penava mi je prevara. A iza toga stoje Rusi, Srbi, njihov kapital u Hrvatskoj, koji žele vladati Hrvatskom i hrvatskim narodom. Nije im dosta što imaju kapitala, nego žele vladati Hrvatskom, hrvatski narode. I onda me se napada, onda mi se preti, onda mi se pokušava ubiti. Onda me napadaju njihove tajne službe srpske, pa njihovi mediji kao ovo zadnje sa direktno portalom i drugovima i drugdaricama. Hrvatski narode, pamet u glavu, razmislite dobro što vam govori Dražen Keleminec. Oni su u medijima, oni su u Saboru. Ne bi oni bili u medijima da nisu nečiji. Domovinski pokret vam je rusko-srpski pokret, nije on domovinski pokret. Kao što su prvo instalirali Miroslava Škoru, Udbaša Lunju, jer ćete pasti na pjevača. Pa je Miroslav Škoro nakon pritisaka morao pobjeći od njih. Da ne bi bio kažnjen. Da ne bi imao posljedice. Pa su onda aktivirali ne člana svoje stranke, nego predsjednika druge stranke, da bude on figura, maskota, lutka za hrvatski narod, da vi nasjedate i dalje da glasate za taj rusko-srpski domovinski pokret koji podržava Putinovu rusku agresiju na Hrvatsku, kao što i Milanović podržava, i govore da su Ukrajinci neonacisti, a da Rusija nije napala Ukrajinu
i da je to rat između NATO-a i Rusije, a ne Ukrajine. A ubija se ukrajinski narod. Sram vas bilo! Sram vas bilo da u Hrvatskoj vodite bolševičku politiku Rusije i Srbije, koje su neprijatelji još od povijesti hrvatskog naroda. Sramite se! Nećete doći na vlast dok je Dražen Kelemine živ. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Bez borbe nema slobode. Bog i Hrvati za dom spremni.